U Eko-etno centru Adica u Vukovaru održava se svjetska slikarska kolonija Vukovar 2012. godine u organizaciji grada Vukovara i u suradnji sa svjetskim umjetničkim igrama. Sudjeluje 14 slikara iz 14 zemalja, a posjetitelji mogu vidjeti nastajanje slika koje će u subotu biti izložene u galeriji Oranžerija Gradskog muzeja Vukovar. Na konferenciji za novinare gradonačelnik Vukovara Željko Sabo i predsjednik svjetskih umjetničkih igara Petar Weiss rekli su kako će umjetnine po završetku kolonije biti pohranjene u Gradskom muzeju Vukovar. Weiss je zahvalio Vukovaru na odluci da bude domaćinom igara. Nizozemska slikarica, sudionica kolonije, poklonila je jednu sliku i Vukovarskom društvu za zaštitu životinja Daj šapu. Slikarska kolonija nastavit će se iduće godine kada se održavaju svjetske umjetničke igre na kojima se očekuju umjetnici iz 70 država.